Primjenu koncepta ljudske sigurnosti financira UN-ov Fond za ljudsku sigurnost, a s lokalnim partnerima implementiraju 4 UN-ove agencije. Jedan od ciljeva projekta je osigurati uvjete za humaniji i bolji život. Posebno teško stanje je u povratničkim općinama. U par porodica vidjeti jako tešku situaciju, ali ovom prilikom i zahvalnost mobilnom timu koji svakodnevno obilazi i koji svakodnevno pruža razne vrste usluga. Dosta svijeta ima koji su na terenu sami, koje zateknemo koje kakve situacije, pomažemo u kući, pranje suđa, prozora. Kupovina lijekova, mjerenje šećera, pritiska, plaćanje računa, cijepanje drva, čak smo kopali i bašte i tako. Obitelj Karanović, majku i sina, doslovno su spasili od gladi. Nismo imali najosnovnije stvari, namirnice, živjeli smo izuzetno teškim životom. U humanitarnoj akciji na razini grada ovoj obitelji je prikupljena prijeko potrebna pomoć, a da im život bude ugodniji i lakši uređenjem trošne obiteljske kućice pobrinuli su se volonteri Crvenog križa.